Kad počneš ozbiljnije se baviti s fotografijom, prvi i osnovni problem ti zna biti šta nabaviti za početak. Bog, ja sam Darko, a ovo je podcast o fotografiji i svemu oko nje. I danas ćemo se baviti o tome šta u stvari nabaviti za početak od osnovne opreme fotoaparata i da li ti je potrebno možda još nešto dodatno uz to, kako to u stvari izgleda. Ako već krećeš u neko istraživanje na internetu uz prijatelje, vjerovatno ti pune su uši buzzworda i različitih možda stranih trenutno riječi što se tiče toga mirrorless, DSLR, APS, RAW, JPEG, full frame i slično. I ništa ti nije jasno, svako ima neko svoje mišljenje šta u stvari je potrebno, koji brand fotoaparata ti treba biti, kakav točno objektiv ti treba i sve je to poprilično zbunjujuće u najmanju ruku rečeno. Kad kreneš malo nešto možda još čak i dublje gledati, po forumima, možda čak i nekim YouTube kanalima, influencerima različitima, dobiješ dojam da bilo koja oprema koju oni dobiju, čak na probu prije nego je u prodaji, je to. Baš to ti treba, bez toga nema smisla uopće da kreneš u kupovinu bilo čega. I tu te onda tek krene panika, šta ako kupim nešto krivo, na kraju neću moći ništa. Isto tako, postoji mogućnost i da u sve te informacije na kraju počneš strpati u svoju listu želja ili košaricu u nekom web shopu. Treba mi i ovo, možda i ovo, a nešto na što smo mi kao fotografi vrlo lako padnemo. Taj gear acquisition syndrome, GAS, to jest sindrom hrčka, lagano rečeno, treba mi još i ovo da fotografiranje odjedanput mi krene i da fotografije budu baš ono što trebaju biti, samo taj komad opreme mi treba. Može krenuti doslovno čak i prije nego nabaviš prvi fotoaparat, tako da odmah upozoravam, treba se paziti i toga. Šta ti u stvari treba? Do kraja epizode ćeš saznati u potpunosti i krećemo u stvari jedno po jedno. I kao prvo, ono što ti je potrebno, naročito ako kreneš nešto ozbiljnije u fotografiju, je svakako tijelo fotoaparata i u to u smislu da je sa izmjenjivim objektivima, ne gore što su zavareni, već da možeš mijenjati objektive kasnije, nadograđivati po potrebi kao što se razvijaš kao fotograf, da kasnije možeš dograđivati tu svoju opremu bez potrebe za kupovinom cjelokupnog novog seta iznova. I tu će mnogi reći, ok, ali šta ti aparati sa izmjenjivim objektivima, pa još objektiv, to je skuplje od ovog nekog super duper modela koji ima zoom nekoliko tisuća nečega, ovakve funkcije, onakve funkcije. U osnovi aparati koji imaju izmjenjive objektive su često napredniji što se tiče same tehnologije i možeš ih koristiti i par godina unatrag bez da vidiš neku posebnu razliku, što bi rekao da s ovim drugim aparatima, kompaktima, da prije zastarijevaju što se tiče same tehnologije i bolje je na kraju s krajeva sama investicija u ove aparate sa izmjenjivim objektivima. Dodatno, što svakako je, uz to ne moraš sve objektive kupiti odmah. U stvari, niti ne preporučuje se da bi se kupilo odmah, već najbolje bi bilo uzeti nešto možda par godina staro, možda par generacija prema trenutnom najnovijem što je dostupno, možda čak ima negdje na akciji za naći ili rabljeno, zajedno sa kit objektivom. I ovo će vjerovatno biti ili jeftinije ili negdje u rangu kompaktnog fotoaparata najnovijega.
A ovdje sad ne znam, ne bi trebalo nešto posebno gledati što se tiče brenda, trebati ovakav, trebati ovo ili ono. U svakom slučaju bi bilo dobro pogledati u svojoj okolini, ako neko ima već, ako se bavi fotografijom i ima fotoaparat sa izmjenjivim objektivima, da se pogleda taj brand, možda da se tu osobu kontaktira, da malo se pogleda i ono što ta osoba preporučuje i također da se odmah za početak može nešto i neki objektiv posuditi, isprobati i malo i sa tim drugim objektivima raditi prije nego se kupe odmah. Ono što bi samo tijelo moralo imati je da ima mogućnost postavljanja svih postavki u manualnom modu. Kod ovih tijela, to jest fotoaparata, to u osnovi nije problem. Koliko ja znam, svi imaju tu mogućnost, tako da to je ono što je svakako potrebno i nakon toga dolazimo do samih objektiva. Što se tiče druge stvari, to jest objektiva, ono što za početak će ti uvijek dobro doći je kit objektiv koji obično dolazi sa fotoaparatom kao cjelokupni komplet, da imaš sve u jednome i tu je ono uvijek neka nedoumica, a ti kit objektivi to nešto nije posebno, to ne valja, to je prvo što ćeš onako zamijeniti. I rekao bi da istina, vjerojatno nećeš dugo raditi sa tim kit objektivom, možda ćeš ga kasnije koristiti kao backup, također mogućnost. I za početak bi rekao da su itekako dobri za naučiti se uopće raditi sa objektivima, to jest općenito za početak raditi sa fotoaparatom i naučit ćeš također što ti se više sviđa od žarišnih duljina, a što ne, budući da su većinom to zoom objektivi s kojima možeš onda malo i eksperimentirati. Ok, ovdje ova žarišna duljina mi se više sviđa, ovo mi izgleda ovako, ovo mi izgleda onako. Tako da kit objektivi su u svakom slučaju dobri za početak i na neki način imaju taj loš glas neopravdano. Jer i nije da su tako loši, napravljeni su često za fotoaparate s kojim se prodaju, da je taman to kombinacija koja funkcionira dobro, neka čak i odlično. Druga, možda objektiv, ako baš želiš nešto da izgleda ono što je u fokusu oštro, a okolo sve da je mutnije, što često nije slučaj sa kit objektivima, da imaju tu mogućnost, ili isto tako da se bolje može fotografirati u noćnim mračnim uvjetima, je neka 50 mm ili za APS to je 35 mm objektiv, budući da je riječ o objektivima sa fiksnom žarišnom duljinom koji imaju dosta veliki otvor blende, obično to bude f/1,8 ili možda nešto čak i veće f/1,4 i slično, velim, a opet dosta pristupačni sami po sebi. Dobra stvar što se tiče također tog objektiva je što je vrlo univerzalan, budući da je to žarišna duljina koja je ekvivalentna ono što i naše oko vidi, kako i ostalo vidimo svijet oko sebe, tako da smo naviknuti na to, nije nešto onako specijalno niti široko, niti da je teleobjektiv da se može nešto posebno onako približiti što je karakteristika teleobjektiva. I sad kad već imamo i fotoaparat, to je tijelo aparata, ali isto tako i samu leću, to jest objektiv, možemo krenuti s fotografiranjem. Ali svakako za preporuku je bilo još nešto i od dodatne opreme. Kao prvo bi rekao memorijska kartica, koju obično ljudi uzmu jednu pa veliku, da kao sve stane i da mogu čim više toga fotografirati, ali preporuka bi u stvari bila umjesto jedne da uzmeš dvije manje. Nikad ne znaš kad će prestati raditi memorijska kartica, zna se događati svakakve stvari s njima, tako da uvijek je dobro imati dvije
da zamijeniš karticu, ali isto tako kad fotografiraš da se sjetiš, ok, nema ipak neograničeno za fotografirati, mora zamijeniti, pa znači 2 memorijske kartice u svakom slučaju. I još nešto od dodatne opreme, budući da dolazi sa tijelom fotoaparata, već baterija, dobro bi bilo uzeti još jednu. Jer isto tako kao što je i sa karticama, dok baterija ne radi ni današnji digitalni fotoaparati, pa uvijek dobro dođe imati negdje sa sobom još jednu bateriju da se zamijeni i da možeš bez problema nastaviti sa fotografiranjem kad ti je potrebno. Ono od dodatne opreme što ne bi preporučio za početak bi bio neki stativ, tripod, jer ovisi što želiš raditi, ne mora biti da će ti potreban. Bez veze bi bilo uzimati ga samo zato jer to je kao neka dodatna standardna oprema uz fotoaparat. Trebaš dobro znati zašto ti treba i hoće li ti uopće koristiti, ali isto tako hoće li ti se dati nositi ga, jer je često riječ onako i o težim komadima opreme i nezgrapnim nečem većem, i ako ti nije potreban, uvijek doslovno većinu vremena će ti provesti negdje doma i skupljati prašinu. Tako da pogledaj da li ti potreban, kad kreneš fotografirati i vidiš da ti stvarno nedostaje, tek onda kreni razmišljati o tako nečemu. Druga stvar koja bi bila također za početak možda nepotrebna je bljeskalica, blic. Pomaže itekako i ja rijetko kada uopće idem negdje bez blica, ali uvijek je dobro raditi prvenstveno sa dostupnim prirodnim svjetlom. Kad nemaš bljeskalicu, kao prvo će te to naučiti uopće i gledati kako izgleda svjetlo, kako upravljati njime, kako se prilagoditi okolini uz dostupno svjetlo i naučiti više o samim zakonitostima svjetla uz ono što vidiš i kako ti uopće ispadnu fotografije. Zato, da, dobro bi bilo u stvari tu kupovinu bljeskalice možda ostaviti za kasnije. Kad naučiš stvarno raditi sa svjetlom koje ti je dostupno, sa prirodnim svjetlom, onda malo krenuti u nešto naprednije uz bljeskalicu i nadograditi to znanje kasnije. Opet velim, ko i za tripod, ako znaš točno, nedostaje mi bljeskalica zato i zato, u tom slučaju da, kreni razmišljati i gledati što ćeš nabaviti. I treća stvar koja može biti i koja često, velim, od početka bude kad ideš ili slušati druge ili onako čitati svugdje po internetu što svega sve nema, neki dodatni objektivi. Da, istina, daju neke prednosti. U svakom slučaju svaki objektiv služi za nešto određeno, ali dok ne vidiš stvarno da ti je potreban i da ti nedostaje baš točno određen objektiv, nema smisla nabavljati ih unaprijed i onako staviti nešto u svoju torbu tek zato jer kao neko je rekao da je super i radi super fotografije i na kraju možda napraviš 1-2 fotografije, zasitiš se toga. Tako da tu je još jedno upozorenje za početak, ne nabavljati objektive samo zato jer onako vidiš neke fotografije koje su napravljene super s njim, dok ne vidiš da imaš ograničenje svoje opreme da to ne možeš napraviti. Ok, i to bi bilo to što se tiče te osnovne opreme, što nabaviti i što možda izbjegavati. Da zaokružim, tijelo, to jest fotoaparat, obavezno sa mogućnošću postavljanja manualnih postavki, leća, to jest objektiv, kit objektiv za početak, eventualno možda neka 50-ka da možeš imati onako nešto malo i drugačije fotografije, da malo izgledaju više uz zamućenu okolinu, a uz subjekte da ti je u fokusu. Također uz to 2 memorijske kartice, da ih možeš mijenjati, da
imaš na neki način backup i na terenu ako se nešto dogodi da možeš zamijeniti karticu da kreneš s drugom, i dodatnu bateriju. U slučaju da ti se baterija isprazni kad se negdje vani, da možeš samo zamijeniti bateriju i dalje fotografirati, jer kao što to često zna biti, u najgorem trenutku, baš ono kad je nešto super da ti je potrebno, baterija ode i ako imaš jednu jedinu, to je to. Možeš samo gledati i plakati. Osim toga, izbjegavati nešto dodatno što ti na prvo može izgledati po pričama drugih korisno, ali dok ne vidiš stvarno na sebe da ti je ono potrebno, možda pričekati i sa kupovinom toga i vidjeti možda ti neka stvar druga ipak potrebnija. E sad, pitanje za one iskusnije. Koji je bio tvoj prvi setup, to jest prvi fotoaparat, kako je to izgledalo i kako ti općenito izgleda ovaj savjet, to jest savjeti šta u stvari za početak bi se trebalo nabaviti. Piši u komentarima, baš me zanima onako vidjeti ko je sa čim počeo i kako je to izgledalo, i također možda ima nešto pametnije što se tiče ovih savjeta, nešto za dopuniti ili čak i izbaciti. To je bilo to za ovaj puta, a budući da smo rekli da je potreban aparat sa mogućnošću postavljanja manualnih postavki, sljedeći puta šta uopće su te manualne postavke, to jest kako se sa njima radi. Šta se uopće može napraviti sa ručnim, to jest manualnim postavljanjem otvora blende, vremenom ekspozicije i onom osjetljivošću ISO vrijednosti, kako se to često zove. To je bilo to za ovaj puta. Pozdrav, Bog od Darka!